Luka, evo još jedna dramatična utakmica sa sretnim završetkom, nekako smo navikli se na takve. Pa je, izgleda da mi ne možemo bez drame. Sretni smo, presretni što smo u četvrtfinalu. Jako teška utakmica od početka do kraja protiv jedne jako neugodne ekipe. Danas smo vidjeli da nije slučajno sve što su napravili u svojoj grupi, gdje su pobijedili Njemce, gdje su pobijedili Španjolce. Vrlo trkačka, fizička ekipa i nije nam bilo lako. Jako teška utakmica, nismo igrali na našem nivou kakav znamo, ali dobro. I ipak mislim to prvo polovreme da smo imali 2-3 jako dobre šanse, da smo uspjeli prvi zabiti, možda bi to išlo u boljem smjeru za nas, ali opet smo pokazali karakter gdje smo se iz rezultatskog minusa vratili i na kraju smo došli do tih penala gdje je Livi bio čudo danas. Kraj prvog poluvremena malo ste pali tu, nije baš dobro štimalo. Šta ste na poluvremenu dogovorili za drugo poluvreme? Pa nismo igrali kako treba. Mislim da smo u utakmicu ušli dosta dobro. Pri kraju poluvremena nismo bili pravi, gdje su nam oni uspjeli zabiti gol. Drugo smo se poluvreme dogovorili da se dignemo puno više gore, da se ne spuštamo, da ne budemo u našoj polovici kad imamo loptu, da se dignemo gore, da probamo promijeniti naš način igre gdje mi volimo s pasovima doći u prilike i to. Ovaj put smo se malo promijenili našu igru gdje smo se odlučili za centar, gdje smo imali Petkovića, nakon toga Budimira i poslije Livaju, gdje smo vidjeli smo da im tu radimo dosta problema, imali smo neke tu svoje šanse, ali kao što sam rekao, sve u svemu jako teška i iscrpljujuća utakmica. Ali je najbitnije da smo u četvrtfinalu. Evo zadnje pitanje, neodoljivo podsjećaju ovi scenariji na Rusiju, na one drame koje su vas odvele do finala, a sad četvrtfinale moguće i Brazil. Pa je, podsjeća stvarno, evo, još jednom skidamo svima kapu, ali pogotovo Livom. Obranio je 3 penala, što je pokazao je stvarno kakav je golman. Svaka mu čast, odveo nas je u četvrtfinale, svima koji su zabili isto tako. Vidjet ćemo ko nas čeka, da li je to Koreja, da li je to Brazil. Nogomet je nepredvidiv, svašta se može desiti, ali kogod dođe, mi smo sretni da smo tamo i s nestrpljenjem očekujemo četvrtfinalnu utakmicu i vjerujem da ćemo biti bolji sigurno na boljem nivou nego što smo bili danas. Ali dobro, četvrta utakmica praktički igrala ista ekipa, tako da nije sve to lako fizički podnijeti, ali imamo sad opet 4 dana ili 5, ne znam, gdje se trebamo dobro rekuperirati i šta bolje spremiti za ono što nas čeka.